Malo zastrašujući raspored, koliko slova, koliko mjesta, a jedan je život. Sva stajanje svaki 15 minuta. Da. Mislim, naš predsjednički kandidat je ipak glazbenik i mi kad dolazimo ujutro na posao, mi svi pivamo. Josipović nije pjevao, put do Zagorja iskoristio je za svježe vijesti, ali i za odgovore na brojne upite. U Humu na Sutli dan mu je počeo pjesmom. A kad mi dođeš ti. Put je nastavio do Bedekovčine, Lobora, Zlatara, Zlatar Bistrice, Konjšćine. Obišao je tvornicu kaljevih peći. Vidi šta radite malo. Da ne slomimo. Družio se s građanima, djecom. Ajde mama slika. Popio je preko nekoliko kava. Mama daj se okreni, mama. Dijelio je autograme, spava, kaže, svega nekoliko sati. Pa znam biti nekad malo umoran, ali to je normalno. U kampanji sudjeluje nekoliko tisuća volontera, a iz mjesta u mjesto sve je pod budnim okom dvije glavne Josipovićeve operativke, glasnogovornice i šefice kampanje. Puno je ljudi koje moramo umrežiti, iskoordinirati, ali evo, do sad je zaista sve bilo maksimalno uhodano. U Zagorju je kolegi glazbeniku obećao doći na koncert, kupio i karte. Sve i zamku je prijavljeno. Čak i to. A autorska prava regulirana su i za novu pjesmu Pravi put, skladanu za kampanju. Cijenu pjesme otkriće tek u izvješću. Ne radi se o visokom iznosu, pazili smo da pjesma ima simboliku. A ZAMP je upravo česta tema zbog koje se Josipović nađe na meti kritičara. Ja mislim da mi ZAMP treba biti jedna od zasluga. Jeste li pogodovali prijateljima? Nema tu pogodovanja, naime nikada državna kontrola ni pod vlašću HDZ-a, veći broj godina ni SDP-a nije našla nikakvu nezakonitost. A kako se u Zagorju program odužio, u Čakovec se kasnilo. No u domu umirovljenika nisu mu zamjerili, a kako im je, najbolje su opisali kroz popevku. Svi te špoltaju, ak prdneš glasno. Posjetio je i obrtničku komoru. U DVD-u Slakovec čak se i zaplesalo. Ako pobijedite ponovno i osvojite... Ja bih dodao kad pobijedim, dobro. Dobro, ako pobijedite. No da li ćete nešto na sebi mijenjati? Pa sigurno, ući u jednu fazu, drugu fazu, drugčiju fazu vođenja politike. Možemo očekivati onda da ćete biti malo oštri prema vladi. Nemojte to očekivati, to je očekivanje koje nema veze sa politikom. Ja se neću mijenjati. Na božićni koncert u Ivancu Josipović je kasnio više od pola sata. Dan mu je počeo pjesmom i završio. Prošao je oko 350 km. U 17 dana zasigurno će i preko 10.000. Sve za glasove birača.